Dobar dan i dobrodošli u ekskluzivno izdanje pozitivnih vijesti. Ja sam Lori Black Lori, a danas vam donosimo. Rijeka, grad cvijeća. Isplaćene plaće 3. maju. Novosti hrvatskih željeznica. Hrvatske mlade nade. Gljiva koja jede plastiku. Disko za starije. Ovim putem bi zamolila sve one koji su u mogućnosti da pomognu donacijom za Lenijevo liječenje. Leni je riječki glazbenik i dugogodišnji član kluba mladih na čiju objavu sam i naletila. Zbog karcinoma debelog crijeva i iscrpljenih mogućnosti liječenja u Hrvatskoj, Leni se skoro cijelu godinu liječi u Istanbulu, a terapije imaju obećavajuće rezultate. U opisu videa napisat ću sve podatke, a više o tome pogledajte u objavi kluba mladih. Hvala! U Rijeci su komunalno društvo Čistoća i nizozemska tvrtka J.U.B. Holland posadili 50.000 lukovica nizozemskog cvijeta koji će cvjetat narednih 15 godina. U sklopu program Zeleni val Europske prijestolnice kulture u parku Nikole Hosta i u parku Mlaka posadili su cvijeće. Posadili su 30 različitih vrsta i ukrašavat će grad u periodima. Ovo svakako ima više smisla od onog sata na kraju korza koji je koštao 217.000 kuna. Klub mladih u Rijeci otvorio je punu boršu, humanitarni projekt kojem možete olakšati sebi i pomoć drugome. Ako kupite hranu koju ne stignete pojest, što se desi kad smo okupirani svime i svačime, umjesto da ju bacite, odnesete je u klub mladih. A u slučaju da kao inače plaća kasni ili ste gladni, slobodno odete i pojedete. Funkcionira na način da ako imaš doneseš i ako ti treba uzmeš. Veoma ljudsko i veoma pohvalno. Svaka čast. 3. maj je isplatio sve plaće. Izgleda da se stvari polako, ali sigurno mijenjaju. Više o toj temi možete pogledati u emisiji Kava sa Lori, u kojoj je jedan radnik iznio svoje vlastito iskustvo i osobno mišljenje. To je to. Vama je, znači, bila poanta napraviti te brodove. Mi smo brodograditelji. Mi nismo političari, mi nismo ekonomisti, mi radimo brodove. Ali bez plaće. Da. Znači, zašto te ljudi pristali raditi bez plaće? Hajmo ovako. Ja sam brodograditelj, moji tečemajci su brodograditelji, Puležani su brodograditelji također. Mi nećemo raditi, mi idemo ruke od naših škverova, idemo doma, ne radimo. Škver propadne i mi više ne radimo brodove. Mi smo brodograditelji. Mi ćemo ostati raditi brodove i želimo raditi brodove da zaradimo po tom pitanju. Ako odustanemo od toga, neće niko doći pokrenuti osim nas. Zato mi moramo, mi htjeli ne htjeli po tom pitanju ići raditi i napraviti brodove. Hrvatske željeznice su uvele novo pravilo. Ako vam vlak kasni 60 do 119 minuta, imate pravo na naknadu od 25% od iznosa vaše karte, koju ćete dobiti u roku od mjesec dana nakon što podnesete zahtjev za tu naknadu. U slučaju da vlak kasni više od 120 minuta, onda je naknada 50%. Umjesto naknade možete izabrati voucher u vrijednosti te naknade. Da li ovo znači da su napokon počeli prihvaćati stanje hrvatskih željeznica? Koliko god banalno zvučalo, možda ipak ovo korak naprijed. Dakle, ne brinite. U slučaju da zakasnite na let ili možda na neki bitni poslovni sastanak, hrvatske željeznice su tu da vam olakšaju. Vratit će vam dio vašeg novca, kao da to nije njihova krivica.
Yahoo je uvrstio Istru u top destinacije u 2020. godini. U članku Vrhunske destinacije u 2020. 12 najboljih mjesta za putovanje u 2020. Istra je opisana kao srcoliki poluotok. Uz predivne plaže i veliki izbor festivala imaju ponude za sve uzraste. Mladi hrvatski producenti, DJ-evi i muzičari napokon dobivaju priliku da ih se čuje. Producent i DJ Delov iz Zagreba ove je godine potpisao 4 ugovora. Malo po malo dolazi se do rezultata. Hrvatska se sve više okreće elektronskoj sceni u slučaju da ne zalijepe za razne strane glazbenike, možda naši budu ipak više primjećeni. Evo jedna zanimljiva vijest, jako pozitivna, ako se ne ulazi malo dublje u njenu problematiku. Mladi u Hrvatskoj završavaju fakultete i guraju Hrvatsku u bolje sutra. Ili si stvaraju priliku da što bolje prođu vani. U svakom slučaju, sve više mladih je sposobno za izradu aplikacija i robota, tako da čeka nas jedno veoma zanimljivo razdoblje. Uspješno je oplođeno 7 jaja od posljednjih sjevernih bijelih nosoroga na svijetu. Zadnji muški nosorog ove vrste, 45-godišnji Sudan, uginuo je prošle godine u Keniji. Ostavio je za sobom Nanji i Fatu, zadnje ženske članove. Znanstvenici kažu da su skupili 10 jajašca od Nanji i Fatu, a 7 od njih je uspješno sazrelo i umjetno oplođeno. To bi moglo spasiti vrstu! HIV pozitivni muškarac iz Londona je druga osoba ikad koja se uspjela izliječiti od virusa, i to transplantacijom matičnih stanica. Gotovo 12 godina nakon prvog uspjeha, napokon su došli do rezultata. Iako dugo traje da se lijek nađe, ipak nije nemoguće. U Južnoj Koreji organiziraju disco partije po danu, i to za osobe starije od 65 godina. Sve kako bi se borili protiv usamljenosti i demencije. Po nekim podacima, čak 14% stanovništva, što bi u brojkama bilo 6,8 miliona ljudi, ima 65 godina i više. S obzirom na buđanje svijesti oko zdravstvenih problema poput usamljenosti, država je odlučila poduzeti ovaj veoma zanimljiv korak. Znanstvenici su našli jestivu gljivu koja jede plastiku. Ne samo da bi mogla odigrati ključnu ulogu u smanjenju plastičnog zagađenja, već bi mogla imati mnoge druge načine upotrebe. Fungi mutarium revolutionizes the food production process. It utilizes existing waste and produces a new food source. Otkrivena je 2012. godine i već je mogla očistiti naša odlagališta. Osim što se hrani plastikom, može živjeti bez kisika. Ali pomalo. Izgleda da nam se ne žuri baš toliko sa očuvanjem našeg trenutno jedinog staništa. Obaranje rekorda! 4855 osoba stajale satima u redu na kiši kako bi napravili test matičnih stanica da spase život 5-godišnjeg dječaka koji se bori sa rijetkim tumorom. Nakon što su doktori rekli kako imaju samo 3 mjeseca da pronađu stanice koje bi mu spasile život, pred osnovnom školom koja je otvorila svoja vrata zbog pronalaska donatora, pojavio se ogroman broj ljudi. Hvala svim ljudima koji su spremni tako postupiti. Ovo bi moglo spasiti mnogo života. Znanstvenici su uspjeli pretvoriti sve krvne grupe u krvnu grupu 0, koja je pogodna za svih. Znanstvenici iz Kolumbije kažu da bi klinička istraživanja mogla početi veoma brzo. Podsjetimo se, krvna grupa 0 može donirati svim grupama, ali može primiti samo 0. Ona je univerzalni donor jer nema antigena i ne razara tuđu krv poput ostalih grupa. U Nigeriji, u mjesto Lagos, projekt plaćanja recikliranjem dozvoljava roditeljima da marendu svoje djece u školama plaćaju sa skupljanjem i donošenjem plastičnog otpada za reciklažu. S obzirom na siromaštvo i sistem u kojem žive, mnogi ne mogu priuštiti djeci ni školu, a osim toga područje ima velikih problema s otpadom. Ovim korakom pokušavaju riješiti više problema odjednom.
Afrička razvojna banka sa solarnim projektom u Africi spaja 90 miliona ljudi sa strujom po prvi puta, što će ih izbaviti iz energetskog siromaštva. Očito je da svjedočimo globalnoj revoluciji obnovljivom energijom. Više od 64 područja živi bez električne energije, što bez pogovora usporava razvoj sa posljedicama za edukaciju i za biznis. Pošto je kraj godine, evo još par događaja i promjena koje su obilježile 2019. godinu. U Švedskoj donatori krvi dobivaju poruku kada njihova krv spasi nečiji život. U Malaviji je žena koja je došla na vlast poništila 1500 dječjih brakova i vratila male djevojčice nazad u školu. Čovjek u Indiji je sadio stabla 35 godina svaki dan i napravio šumu veću od Central Parka. Tajlandski dućani su rekli ne plastičnim vrećicama, te proizvode motaju u listove banane. U Rimu se metro karte mogu plaćati plastičnim bocama. Do sad je skupljeno preko 350.000 boca za reciklažu. Nakon što je objavljeno da godišnje 1500 osoba počini samoubojstvo, Švedska je prva u svijetu uvela ambulanto za psihičko zdravlje. Znanstvenici u Meksiku su stvorili umjetnu plastiku iz kaktusovog soka koja je biorazgradiva kroz mjesec dana i sigurna za korištenje. I za kraj malo vaše pozitive! Hvala vam na gledanju, uživajte u proslavi nove godine i neka vam sljedeća bude još bolja!